Dobrý večer, dobrodošli na još jedno druženje u Bhakti Yoga centru u serijalu Urbani mistik na temu meditacija na svevišnju božansku kozu. Drugi dio. Objasnili smo da je u skladu sa yoga filozofijom sposobnost uma ili sposobnost da usredotočimo um na objekt meditacije, barem 2 minute i 4 sekunde, da se naziva meditacijom. I cjelokupni proces joge je namijenjen tome da nas dovede do to više razine yoga prakse, a to je sposobnost usredotočenja uma, čija funkcija bi trebala biti meditacija na božansku osobu i sposobnost da zapravo uvijek budemo u meditaciji na božansku osobu se naziva samadhi ili trans. I zadnji put sam objašnjavao uglavnom kako zapravo funkcionira meditacija ili kako se meditira ponajprije kroz metodu mantra meditacije. I danas bih zapravo malo više govorio o temi koja je adresirana u Bhagavad Giti u 9. poglavlju, a i u 10. poglavlju Bhagavad Gita, u poglavljima koje se nazivaju najpovjedljivije znanja i obilje apsoluta. I posebno stih broj, ups, samo, stih broj 15 i 14 govore o toj temi. Naime, u stihu 15 Krišna se zapravo obraća Arjuni i objašnjava mu kako funkcionira Mahatma ili velika duša koja je već došla do duhovne spoznaje i koja sve vidi u odnosu s Bogom i stoga vrlo lako može meditirati na Boga. I onda kaže da uvijek pjevajući moje slave i trudeći se s velikom odlučnošću teme velike duše neprestano predano obožavaju, klanjujući se predanom. I zapravo se u ovom stihu referira na, odnosno Krišna ukazuje na mantra meditaciju, slavljenje njega kroz mantra meditaciju. I ta tema se spominje na više mjesta u Bhagavad Giti. Također i u 12. poglavlju gdje Krišna kaže Arjuni uvijek misli na mene. I na kraju ovog poglavlja postoji stih koji se ponavlja u 18, tekst koji se ponavlja u 18. poglavlju, uvijek misli na mene, ukazuje mi poštovanje, postane moj bhakta. Dakle, to je stih koji se ponavlja i na kraju 9. poglavlja Bhagavad Gita i u 18. poglavlju. Međutim, u sljedećem tekstu, nakon ovog, Krišna kaže Arjuni da druge osobe koje nisu mahatme, dakle, mahatma je osoba koja je već spoznala Boga, i vrlo lako može meditirati na Boga. Međutim, postavlja se pitanje što je sa svima nama koji možda nismo još spoznali Boga, da li mi također možemo meditirati. I Krišna ukazuje na to u sljedećem tekstu i kaže: drugi koji se žrtvuju njegovići znanje, obožavaju svevišnjeg gospodina kao jednoga bez premca, kao različitoga u mnogima i kao kozmički oblik. I u komentaru na ovaj tekst Bhaktivedanta Swami Prabhupada, učitelj Bhakti Yogi koji je preveo vedsko znanje sa sanskrita na engleski, objašnjava da zapravo postoje 3 načina meditacije, djelotvorna načina meditacije koja osobu mogu postupno dovesti do meditacije na Boga. E sad, ono što je važno prije nego što pročitam taj tekst, što je važno reći i što je možda veliki izazov za suvremenog čovjeka 21. stoljeća, a to je da jedan od važnih aspekata yoga prakse koji je opisan u onom prvom aspektu yama i niyama je svadjaja ili redovno proučavanje duhovne literature. Zapravo, to redovno proučavanje duhovne literature je, možemo reći, nužnost
U smislu da je to zapravo preteča meditacije na božansku osobu. Jer redovno proučavanje knjiga duhovnog znanja ima dvije funkcije. Prva funkcija je da stječemo znanje i da kroz znanje koje stječemo učimo promatrati sebe, život i svijet kroz prizmu tog znanja. Točnije, kako vede stručno kažu, šastra čakšu, promatrati svijet očima znanja. To je zapravo, jer jako teško je doći sad odjednom, evo ja ću se sad baviti meditacijom i sjeću, meditirat ću na Boga, a zapravo nemamo jasnu ideju tko ili što je Bog. I u tom smislu je redovno proučavanje knjige duhovnog znanja izuzetno važno. Ok, to možemo činiti tako da neke teme koje nas posebno zanimaju istražujemo na Google ili preko Google-a i tako ih proučavamo. Možemo proučavati znanje tako da slušamo predavače koji govore o određenim temama koje nas zanimaju. Međutim, važno je također i redovno, sustavno ili sistematsko proučavanje knjige znanja, gdje nam ovakva druženja i predavanja služe kao podsjetnik, kao nešto što nam dublje razjasni možda neku poantu, ali je važno da sami ulažemo taj napor u redovno proučavanje knjige znanja. Nedavno je kolega Gordan Jurković objašnjavao da sve knjige duhovnog znanja se zovu Veda, bez obzira kojeg si izvora, jer Veda znači znanje. Tako možemo reći da postoje različite knjige duhovnog znanja u kontekstu različitih tradicija i kada govorimo o meditaciji na Boga, onda nije nužno da govorimo o toj temi samo iz perspektive vedskog učenja ili bhakti škole vedskog učenja, već je važno da svaki praktikant duhovnosti, bez obzira na tradiciju koju prakticira duhovnost, pronađe način kako zapravo biti povezan s Bogom, kako biti u meditaciji na božansku osobu sukladno učenju određenog duhovnog znanja koje slijedi. I također, rekao bih, sukladno psihofizičkoj uvjetovanosti koju imamo, koja nam omogućava da na ovaj ili onaj način primjenjujemo duhovno znanje. Stoga je u komentaru na ovaj stih, koji se tekst Bhagavad Gita koji sam pročitao, gdje se opisuje osobe koje nisu mahatme, koje nisu još dostigle tu potpunu duhovnu razinu svjesnosti, Prabhupada objašnjava upravo taj jedan generalni pristup meditaciji na Boga i kaže da postoje tri kategorije meditacije na Boga. Prva je da zapravo osobe meditiraju na sebe kao božansko biće, dakle meditiramo na sebe kao duhovno božansko biće, oni koji obožavaju sebe kao ravne svevišnjem gospodinu. Dakle, jedan oblik meditacije je da pokušavamo razmišljati na nekoj redovnoj bazi o sebi kao duhovnom biću koje je djelić Boga, pa čak i ako dođemo do zaključka da smo u duhovnom smislu mi također Bog jer smo božanski, to je neki početak. Jer uopće baviti se ovom temom je nešto što je većini ljudi jako strano, nažalost. I neki početak mora postojati. Dakle, meditirati o sebi kao različitom od tijela i različitom od uma, pokušati biti promatrač sebe, što znači da pokušamo promatrati i ne samo svoje aktivnosti, biti promatrač svojih aktivnosti, nego također i biti promatrač materijalnih aktivnosti ili funkcija uma, a to su misli, osjećaji i želje. Jer na taj način ćemo možda moći
lakše razumjeti zašto u određenim situacijama djelujemo na određeni način. Dakle, kada se promatramo kao duhovno biće koje je trenutno utjelovljeno u određenom tijelu i sukladno tome u određenim situacijama djelujemo na određeni način, promatrajući svoje djelatnosti i djelatnosti svoga uma, misli, osjećaja i želje, moći ćemo lakše ovladati umom, procesima misli, osjećaja i želja i sukladno tome doći u situaciju da kvalitetnije reagiramo na određene životne situacije. Dakle, u ovom svijetu možemo djelovati proaktivno i reaktivno. Neke od naših aktivnosti koje obavljamo tokom dana su proaktivne aktivnosti, napravimo plan, napravit ću u današnjem danu ili sljedećem danu te i te aktivnosti. A tokom obavljanja tih određenih aktivnosti koje su kao proaktivne, mi se susrećemo sa određenim situacijama koje možda nisu bile u tom planu i koje nas potiču na određenu vrstu reaktivnog djelovanja. I nekada je naše reaktivno djelovanje kvalitetno i konstruktivno, a često i nije. I ovakav oblik meditacije na sebe kao duhovno biće, koje je zapravo odvojeno od ovog tijela, nam može pomoći da postupno razumijemo načine na koji smo uvjetovani određenim životnim situacijama, kako bismo u sličnim životnim situacijama, koje možemo nazvati čak i izazovnim situacijama, mogli kvalitetnije i konstruktivnije djelovati. Tako recimo, u 17. poglavlju Bhagavad Gita, Krišna objašnjava koje su strogosti uma ili tijela ili govora i kada čujemo o tome i slušamo o tome, onda možemo razumjeti kako te strogosti imaju za svrhu pročišćenje postojanja, što znači da nas dovedu na višu razinu svjesnosti kako bismo postali samovladani. Tako recimo, strogosti tijela su ukazivanje respekta i poštovanja starijima, roditeljima, starijima općenito. I u možda neko prijašnje vrijeme to je bio aspekt kulturološki aspekt ili civilizacijski aspekt života gdje vas se od djetinjstva uči da imate poštovanje i respekt prema drugima. Međutim, ovdje se to smatra strogošću tijela zbog toga što to iziskuje određenu vrstu pažnje, pozornosti koju ukazujemo prema drugima. Zatim, strogost tijela je također živjeti život nenasilja i prakticirati recimo celibat. Zatim, strogosti uma su, na primjer, biti uvijek zadovoljan. Strogost govora je da govorimo istinite riječi, dakle da govorimo po mogućnosti istinu, a na ugodan način, ne ono, sad ću ja tebi reći u facu što je istina o tebi, u najmanju ruku što je moja istina. Kad kažemo govoriti istinu, znači govoriti na temelju duhovnog znanja, na temelju vedskih spisa, govoriti istinu na ugodan način i na način da to što govorimo bude za dobrobit svakoga. I to su zapravo ozbiljni izazovi u životu. Međutim, pokušaj da djelujemo na takav način će nam pomoći da u određenim životnim izazovima, ili možemo reći vježbanje djelovati na takav način će nam pomoći da u određenim životnim izazovima možemo biti u situaciji da možemo birati konstruktivna rješenja, odnosno konstruktivne reakcije. I u tom smislu možemo reći da takva vrsta kontemplacije ili meditacije na sebe kao duhovno biće koje je dio božanske osobe i koje je možda promatrač i svojih djelatnosti, djelatnosti svog tijela, djelatnosti, to uključuje i dakle, aktivnosti, fizičke aktivnosti tijela, govor i također promatrač procesa misli, osjećaja i želje. Sljedeća razina
I da, i ta meditacija nam također pomaže da vidimo i druga živa bića kao duhovna bića, jednako tako djeliće Boga. I samim tim postupno možemo razviti dublje poštovanje, pa čak i ljubav prema drugim živim bićima. To je već neka viša kategorija. Zatim, sljedeći način meditacije na Boga je doživljaj Boga kroz fascinantna očitovanja prirode. To se zove meditacija na Viratrupu i djelomično je ta vrsta meditacije opisana također u 10. poglavlju Bhagavad Gita i pročitao bih samo neke, čisto kao primjer. Središnja božanska osoba reče o Arjuna, opisat ću ti svoja veličanstvena očitovanja, ali samo najistaknutija, jer je moje obilje neograničeno. Tako Krišna kaže, ja sam nadduša u srcima svih živih bića, ja sam početak, sredina i kraj svih živih bića. Zapravo vratit ću se malo kasnije na to. Dakle, meditacija na Viratrupu znači da cijelu kozmičku kreaciju doživljavamo kao očitovanje božanske moći ili kao, možemo reći, otjelovljenje božanske moći. Dakle, to je ogromna kreacija koja je materijalno otjelovljenje božanske moći. I tako Bhagavat Purana opisuje kako su recimo oblaci kosa božanske osobe, sunce i mjesec su oči božanske osobe, tog virat oblika ili kozmičkog oblika. Zatim različite vrste planina i planinskih lanaca su kosti na tijelu božanske osobe. Različite vrste raslinja su dlake na tijelu božanske osobe. A rijeke, potoci, su krvožilni sustav. Oceani su trbuh božanske osobe i tako dalje i tako dalje. Kroz takvu vrstu meditacije možemo postupno, ideja zapravo meditacije je da postupno odmaknemo funkcije uma ili misli od fokusa na sebe, ja, uživatelj i kontrolor, i na sve ono što se tiče nas, sve naše potrebe, sve naše želje, sklonosti i tako dalje, brige, problemi, izazovi, već da polako usmjeravamo um na nešto što postupno može postati transcendentno ili transcendentalno. U konačnici, ideja zapravo usredotočenja uma na nešto što nismo mi je postupni odmak od self-centeredness, kako to prevodimo, od samofokusa i postupno nam pomaže da se usredotočimo na ideju o postojanju Boga. Ovdje dalje Krišna objašnjava da među svjetlećim nebeskim tijelima sam sjajno sunce, među zvijezdama sam mjesec, zatim među vedama sam sama veda. Neću čitati ove neke stvari koje su možda malo neobične. Među vodenim površinama sam ocean, zatim među nepokretnim stvarima sam Himalaja, među drvećem sam banjan drvo, zatim među oružjem sam grom, među uzracima začeća sam kandarpa ili kupit, među održavateljima zakona sam gospodar smrti,
Također među razoriteljima sam vrijeme, među zvijerima lav, među pticama garuda, transcendentalni orao, među pročišćavateljima sam vjetar, među nositeljima oružja rama, među ribama morski pas, među rijekama Ganga. Ja sam početak, sredina i kraj svih pojava o Arjuna. Među znanostima sam duhovna znanost o jastvu, a među logičkim argumentima sam zaključna istina. Među slovima sam slovo A, među složenicama dvosložna riječ, ja sam neiscrpno vrijeme. Sve proždiruća sam smrt i načelo stvaranja svega što će tek nastati. Dakle, isto vrijeme i smrt i načelo stvaranja. Među ženama sam slava, sreća, blagi govor, sjećanje, inteligencija, postojanost i strpljivost. Među mjesecima sam Margašiša, studeni prosinac, a među godišnjim dobima rascvjetano proljeće. Među prijevarama sam kockanje, sjaj sam blistavih stvari, pobjeda, avantura i snaga snažnih. Među sredstvima za sprečavanje bezakonja ja sam kazna, a među osobama koje žele pobjedu čudoređe. Među tajnama sam šutnja, a među mudracima mudrost. Uz to, o Arjuna, ja sam sjeme sveg postojanja. Niti jedno biće, pokretno i nepokretno, ne može postojati bez mene. O moćni pokoritelju neprijatelja, nema kraja mojim božanskim očitovanjima, ono što sam ti rekao, samo je nagovještaj mog beskrajnog obilja. Znaj da je sve što je bogato, lijepo i slavno. Znaj da sve što je bogato, lijepo i slavno potječe od malene iskre moga sjaja. O tome ćemo pričati sljedećih tjedana u serijalu Bhagavad Gita, jer nam uskoro slijedi 10. poglavlje, pa ćemo vrlo detaljno objašnjavati ove teme. Ali kroz ovaj primjer možemo vidjeti kako je moguće meditirati na božansku osobu kroz očitovanja božanske moći u ovom svijetu. I također, mnogi ljudi zapravo umišljaju neki oblik Boga i na taj način meditiraju na Boga, što je isto okej. Sad, rekao bih iz perspektive apsolutnog duhovnog znanja, to je niža razina, naravno, jer Mahatma, velika duša, uvijek meditira na božansku osobu, onakvim kakav on uistinu jest. Međutim, do tog nije tako jednostavno doći. I stoga Krišna osobno sugerira i druge oblike meditacije na njega kroz njegova očitovanja u ovoj fizičkoj realnosti ili kroz neki doživljaj koji u svom umu živo biće može kreirati kao ideja o postojanju Boga. Naravno, rekli smo da postoji direktan i indirektan put meditacije na Boga. Direktan put znači da upoznajući Boga kroz redovno slušanje od Krišni i Bhakta o božanskoj osobi, o odlikama, o obliku i aktivnostima božanske osobe, polako razvijamo vještinu meditacije na Boga. I rekli smo već da je jedna od najdjelotvornijih načina ili disciplina u tom smislu zapravo recitiranje Božjih imena u formi mahamantre, što se naziva Džapa ili kirtan, odnosno mantra meditacija. Ali također je važno da uzmemo u obzir da ukoliko nam je to teško, pokušati razmišljati o sebi kao božanskom biću koji je djelić Boga. I ovdje se čak spominje da čak i ako razmišljamo o sebi kao malom Bogu, je isto neki početak, iako to nije suština transcendentalna meditacija na božansku osobu, već je suština transcendentalne meditacije upravo
spoznati Boga i onda moći meditirati ili biti uvijek u mislima na Boga. Jer vidjet ćemo da u konačnici u 12. poglavlju Bhagavad Gita Krishna zaključuje ovaj središnji ciklus Bhagavad Gita koji se naziva Bhakti Yoga sa činjenicom da je najbolji način zapravo povezivanja s Bogom, uvijek misliti na njega i nikad ga ne zaboraviti. Međutim, kao što smo rekli, za uvjetovano živo biće nije lako zapravo odvojiti se od materijalnog poimanja života i svijeta. I stoga početak meditacije može biti da meditiramo na nadnaravnu ili fascinantnu kozmičku kreaciju kao očitovanje božanske moći ili kao otjelovljenje božanske moći. Drugi način je da razmišljamo o sebi kao odvojenom od tijela, već kao duhovnom biću koje je djelić Boga. I postupno možemo doći do toga da shvatimo ako smo djelić Boga, onda postoji i transcendentalna božanska osoba koja je iznad poimanja naše osjetilne percepcije. Dakle, iznad antropomorfističkog pogleda na život i svijet, gdje sve proučavamo iz perspektive vlastitog ljudskog iskustva. I zapravo redovno proučavanje knjiga duhovnog znanja nam pomaže na tom putu. I jedan od načina kako zapravo možemo meditirati o sebi kao duhovnom biću, tako da raščlanimo, postoji molitva koja je opisana u vedskoj literaturi, koja kaže kroz koje zapravo živo biće se obraća Bogu na način da shvaća da je djelić Boga, ali da je na neki način odvojeno od Boga i upravo zbog te odvojenosti nerijetko se razvija i neka vrsta neprijateljstva prema Bogu, u najmanju ruku negiranje postojanja Boga. I da upravo zbog toga na neki način smo prisiljeni prihvatiti tijelo kao jastvo i prolaziti iskustvo ponovnog rađanja, umiranja i također iskustvo boli i patnje. Ali, kroz neobičnu sreću dodira sa duhovnim znanjem i susreta sa Božjim slugama, možemo spoznati ponovo svoj vječni identitet sluge Boga i milošću duhovnog znanja koje dobivamo od takvih Božjih slugu, možemo ponovo uspostaviti aktivno svoj odnos s Bogom i djelovati u svojstvu sluge u ljubavi. Takav pogled ili takva meditacija se naziva Buddha Shuddhi molitva ili meditacija, kojom zapravo sebe postavljamo u pravilnu poziciju duhovnog bića, a duhovno biće je zapravo djelić Boga koje služi Boga. Evo, to je na neki način malo nadogradnja onog što smo diskutirali prije par tjedana na ovu temu. Dakle, predlažem ili, kako bih to rekao, molim vas, pokušajte barem za početak jednom tjedno odvojiti vrijeme i na neki način meditirati ili posvetiti se mentalnom povezivanju sa nekim od aspekata božanskog očitovanja. Naveo sam nekoliko primjera. A ako ste već na putu bhakti, onda možemo produbljivati tu meditaciju. Prije također nekoliko tjedana sam objavio jedan kratki opis mantra meditacije i kako zapravo funkcionira mantra meditacija. Ali od 1.11. ćemo cijeli mjesec 11. diskutirati o baš ekskluzivno različitim oblicima bhakti yoga meditacije i uz jutarnju mantra praksu, mantra meditacija praksu i uz večernje čitanje različitih
dijelova vedske literature, poglavito Bhagavad Purane, Šrimad Bhagavatama, gdje su opisane transcendentalne osobine, oblik i aktivnosti božanske osobe i kako kroz redovno slušanje o takvim temama i redovnu praksu mantra meditacije možemo produbljivati svoje povezivanje s Krišnom i na taj način zapravo razviti još veću privlačnost i entuzijazam za bhakti jogu, možemo tako reći. Ok, ja bih ovdje stao, ako ima možda neko pitanje ili komentar. Sačekat ću par minuta ili sekundi. Ok, s obzirom da nema pitanja i komentara, pozdravio bih vas i hvala što ste bili s nama. Sutra se družimo s kolegom Gianni Vasom i do sljedećeg tjedna. Srdačan pozdrav!